Ja sam Ivana Milina, predsjednica udruge Hrvatsko-talijanski mozaik Rim. Nekad smo bili mlada udruga, ali mi već imamo 10 godina. Radimo na teritoriju Republike Italije u promidžbi hrvatske kulture i hrvatskog jezika, hrvatske baštine. Surađujemo jako puno sa moliškim Hrvatima. Kao što znate ili ste upoznati, Hrvati u Molizeu su jedna od najstarijih zajednica Hrvata koji su se iselili. Oni su se iselili negdje oko prve polovine 16. stoljeća. Zanimljivo je da su zadržali još uvijek svoj jezik koji oni zovu na našo. Na našo je arhaični hrvatski jezik, kao što ćete i vidjeti gledajući dokumentarac koji se zove Dokumaja. Mi sa moliškim Hrvatima često surađujemo, primjećujemo sličnosti koje su i tradicije koje su oni donijeli i koji su zadržali kroz ovih 5 stoljeća. Kao i ova tradicionalna povorka ili procesija koja se održava 1. svibnja ili 1. maja, oni je zovu Festa de Maja, vrlo je slična hrvatskom blagdanu Svetog Juraja, koji se održava slavljenje proljeća, iako oni to slave 1. maj. Radi se o jednom lutki koja ima oblik žene, sastavljeno od pruća i slame i okićenom plodovima prirode, naročito poljskim cvijećem, zahvalu plodovima zemlje i buđenju proljeća. Ovaj dokumentarac je počeo se realizirati 2018. godine, zahvaljujući ideji jedne naše kolegice koje nažalost više nema, Sare Zuhre Luhkanić. Projekt smo na kraju mi ostali djelatnici udruge Hrvatsko-talijanski mozaik donijeli do kraja i projektirali prvi put u Rimu 2002. godine. Moramo se zahvaliti iznad svega našim mladim članovima udruge, koji su Đulji Verdat, koja je montirala ovaj dokumentarac. I zahvaliti se i svim našim članovima udruge, našem potpredsjedniku Draganu Alviru, Zrinki Bačić, Ani koja je večeras s nama i sutra vas pozivamo između ostalog. Ana Kovačević radi na recikliranju kravata i sa djecom radi vrlo često radionice koje smo imali u više gradova Italije, u Hrvatskoj i sada u Njemačkoj. Hrvatsko-talijanski mozaik je jedna specifična udruga zato što mi djelujemo sa jako malim brojem Hrvata. Talijanska dijaspora nije tako velika kao njemačka dijaspora. Tako da mi radimo više na promidžbi Hrvatske, upoznati našu kulturu. Ljudima koji su u Italiji, surađujemo jako puno sa internacionalnim udrugama i radimo projekte kao što ćemo sad imati krajem mjeseca International Cooking Show, gdje ne sudjeluje samo Hrvatska, nego sudjeluje još 10 država, odnosno 10 udruga stranih koje rade na teritoriju Rima. Kao što radimo i smotru folklora u Rimu već godinama, na kojoj sudjeluju grupe, kao što je bila prošle godine i grupa iz Berlina, na smotri folklora u Rimu, sa ostalih 10 kudova koji dolaze iz različitih dijelova svijeta. Evo, ja se nadam da će vam se svidjeti ovaj dokumentarac i za sva vaša pitanja smo poslije na raspolaganju. Zahvaljujem svima. Samo još par riječi. Htjela bih zahvaliti Hrvatskoj udruzi Berlin i njenoj predsjednici Carmen Mejić što nas je pozvala. Nama je čast biti ovdje. I još jednu vrlo bitnu stvar. Mi radimo jako puno sa mlađim naraštajima. Mislim da je to budućnost hrvatske zajednice i svih hrvatskih udruga, ostaviti prostor mladim ljudima. Mi večeras imamo tu dva naša mlada člana udruge kojima ja želim zahvaliti, koji nam neizmjerno pomažu. Mladi ljudi, ako im date prostor, daju dušu svoju za hrvatsku zajednicu. Zahvaljujem Danielu i zahvaljujem Nini. Zahvaljujem svim mladima koji su tu. Hvala lijepa.
Diplomatsko veleposlanstvo u Rimu koje nam jako puno pomaže, kao što vi sigurno imate i u Berlinu. Zahvaljujem svima. Hvala.